Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije stranke Fokus. Tema je strategija, demografska strategija koja je danas u Saboru. Pa vidimo da HDZ zapravo sada daje u proceduru još jednu strategiju koja opet u sebi zapravo nema nikakvih konkretnih mjera. Dakle, ni jedna strategija, nažalost, do sada nije implementirana. Znamo da su se mnoge strategije donosile, a jedini rezultat toga je da Hrvatska kontinuirano gubi stanovništvo. Dakle, imamo kontinuirano značajan odljev stanovnika u razvijenije zemlje i nažalost strategije se donose, ostaju samo mrtvo slovo na papiru, a zapravo rezultata, barem ne onih pozitivnih, nema. Sa druge strane, mi iz stranke Fokus imamo suštu suprotnost tome, a to je da gradovi i općine kojima upravljamo imaju zapravo kontinuirani rast broja stanovnika. Pa recimo mogu posebno izdvojiti primjer grada Dugog Sela koji zapravo ima jedan od najvećih porasta broja stanovnika u Hrvatskoj. Tu je evo i gradonačelnik Svete Nedelje koji će više govoriti o rezultatima Svete Nedelje i to zapravo govori da su naše politike one koje uistinu daju rezultata u području demografije. Dakle, privlačenje privatnih investicija, porezna, regulatorna rasterećenja, dizanje kvalitete života građana općenito daju za rezultat da se ljudi doseljavaju tamo gdje mi upravljamo i ono što je bitno, dakle, to nije slučaj kao primjerice sada u Hrvatskoj gdje uglavnom dolazi jeftina inozemna radna snaga. Dakle, u gradove kojima mi upravljamo dolaze i vodeći stručnjaci iz zapadnih zemalja, iz zapadne Europe, iz Sjeverne Amerike. Mislim da je to ono što u Hrvatskoj želimo, da imamo više rođene djece i da imamo više stvarno stručnjaka iz inozemstva koji ovdje dolaze i donose sa sobom znanja, a koja trenutno u Hrvatskoj ne postoje. A nažalost, ova demografska strategija koju donosi sada HDZ to neće pružiti, dok naše politike koje mi provodimo i implementiramo to već sada daju za rezultat. Hvala, prepuštam riječ Dariju Zurovcu. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Vlada Republike Hrvatske radi sjajan posao i omogućava fenomenalne prilike mladim ljudima i mladim obiteljima da si zarade svoj kruh u Njemačkoj, u Minhenu ili u Irskoj, Dublinu, pa nekima i na Skandinaviji, pa nekima čak i u Sjevernoj Americi. Da li je to ono što mi želimo od ove Hrvatske i da li je to pravi način, pa ja bih rekao da nije. Primjerice, kao što je naš predsjednik gospodin Nađi rekao, unutar Svete Nedelje, ali još bolji primjer u Dugom Selu, naše politike uistinu se tiču napretka, a i na koncu imamo demografski pomak u pozitivnom smjeru. Čak evo mogu naglasiti da smo ujedno u Svetoj Nedelji jedan od rijetkih gradova koji je napravio demografsku studiju, bez obzira na pozitivne pokazatelje, tako da znamo što će se događati i da možemo barem predvidjeti što će se događati do 2031. godine. O ovom demografskom slomu stručnjaci govore jako, jako dugo i ne radi se praktički ništa ili se rade jedne te iste greške proteklih 20 godina koliko se o tome govori. Treba naglasiti da ako vi razvijate svoje sredine, ako razvijate državu i ako ljudi, pogotovo mladi ljudi, koji se tek trebaju ostvariti što poslovno, što privatno, vide perspektivu u tome, onda će oni ovdje ostati i oni će stvarati vrijednost. A na koncu, za mene je najveća vrijednost, naravno, čovjek, pogotovo čovjek koji radi i koji želi ovdje raditi. Sada imamo situaciju da praktički ljudi bježe glavom bez obzira iz ove zemlje. Vidimo da je praktički u svega 10 godina pobjeglo na stotine tisuća ljudi. I to onih radno produktivnih. I sad smo se doveli u situaciju da smo jedna od najstarijih nacija uopće, pa možemo reći evo i na kugli zemaljskoj. To je ono što je problem. Nema tu strategije koja će pomoći oko toga. Pomoći će konkretne radnje, konkretna pomoć ili konkretne olakšice. Manji porezi, manji nameti, a na koncu i veća prilika za ljude da mogu raditi. Isto tako treba gledati da su migracije uvijek bile i uvijek će postojati. I uvijek će biti ljudi koji će dolaziti i koji će odlaziti. No veći je problem kada ljudi odu iz ove Hrvatske,
odu van u stranu zemlju i kažu da im ne pada na kraj pameti se ovdje vratiti, pa čak ni pred kraj života. A to je slika koju smo si stvorili i to je ono što treba definitivno promijeniti i zato smatram da treba isto tako i čim prije ići na izbore, raspustiti sabor, pa da konačno uđu političari kojima je uistinu stalo do ove zemlje i pomaka na bolje. Hvala. HDZ govori da je demografija osnov njihovog političkog programa za idući mandat. Taj mandat dobiti neće, a koliko im je stalo, vidimo danas u Hrvatskom saboru. Naime, nema niti jednog ministra. Nema premijera Andreja Plenkovića, a sjednicu ne vodi Gordan Jandroković. Dakle, toliko o tome koliko je demografija HDZ-u na srcu. Možda iz toga što podaci pokazuju da je pola miliona većinom mlađih Hrvata i hrvatskih državljana napustilo Hrvatsku u zadnjih 10 godina. Zbog čega su oni to napustili? Postoji niz istraživanja. Vjerojatno to oni ne žele čuti. Prvi razlog je neorganizirana i loše vođena država. Korupcija. Nesposobnost i nemar političkih elita. Međutim, na koga naši građani misle kada su tamo negdje u Njemačkoj, Švedskoj ili drugdje? Pa vjerojatno na one koji vode ovu državu, a to je na HDZ. Kako će se oni vratiti? To je bilo drugo pitanje u ovoj anketi i u tim istraživanjima. Kada se to promijeni? Kada dobijemo novu vlast koja će učinkovitije voditi državu i smanjiti korupciju, dati jednu socijalnu sigurnost i pravnu sigurnost. Izbori su pred nama, vjerujemo da ta promjena će doći i da će fokus sa svojim partnerima sudjelovati u toj promjeni. A onda tek možemo očekivati da se oni vrate. Plaća o kojoj se često priča kao glavnom razlogu za odlazak iz Hrvatske, tek je na trećem mjestu. Hvala. Evo, kao što su kolege rekle, dakle, u ovoj državi nije dovoljno donositi samo demografske strategije. Stvarno je potrebno konačno uspostaviti funkcionirajuću pravednu pravnu državu, maknuti korupciju. Vidimo da sigurno ovaj slučaj sa Turudićem nije pomogao u tome da se ljudi krenu vraćati u Hrvatsku, da pače vjerojatno još dio ljudi ohrabrio da ode. Dakle, to su one stvari koje moramo mijenjati i naravno podići standard svima, a ne samo biračima HDZ-a. Pa evo, toliko od nas, ako imate pitanja, bilo po... Pa dakle, hitne konkretne mjere su prvenstveno reforma pravosuđa, smjena Turudića, smanjenje poreza na dohodak i regulatorno rasterećenje. Jedna još vrlo bitna mjera je kontinuitet rasprava kad su u pitanju sudski procesi za dužnosnike, kako bi se stvarno optužnice koje izabrani dužnosnici dobiju rješavale, došle do presude, bi trajalo godina, dvije, a ne 10 godina, i vjerujemo da bi to građanima vratilo vjeru u pravnu državu, a čujemo da zapravo na prvom mjestu razloga zašto odlaze ljudi iz Hrvatske nije samo visina plaća, nego i nefunkcionirajuća pravna država, nepravda, način kako se država vodi. Dobro, vidit ćemo sad u kojem smjeru će to krenuti. Ja se nadam da opet nećemo imati neku problematičnu situaciju oko izbora ljudi na tako bitne pozicije u državi kao što smo to imali u nekim drugim slučajevima. Evo, za sada dajmo još malo vremena da vidimo u kojem smjeru će to ići. Vjerujete da je 22.3. zadnji dan zasjedanja ovog saziva sabora? Pa, dakle, sad to nagađamo, nekako sve vodi tome da će biti, ali zapravo je sa nekog političkog aspekta spremnosti naše za izbore nama to je irelevantno. Mi smo već sada spremni za izbore, imamo koaliciju okupljenu koja je spremna se boriti za bolju Hrvatsku, koja već sada računa na 6 do 8 mandata, no smatramo da koji god datum raspuštanja sabora bio, da će to biti prekasno,
Dakle, to se trebalo dogovoriti već prije izbora Turudića. Sramotno je da HDZ se boji obznaniti kada ćemo ići na izbore. Jednostavno, demokratska praksa bi trebala biti reći građanima kada će izbori biti, da je zapravo jedna pravedna i poštena demokratska utakmica i da građani onda stvarno izaberu da li žele još 4 godine ovakve koruptivne vlasti ili žele promjenu. Dakle, sa SDP-om je naša koalicija obavila tek jedan inicijalan razgovor, daljni razgovori tek predstoje i kako će se razvijati, tako ćete biti obaviješteni. Ali moguće znači da idete u izbore zajedno na zajedničkoj listi sa SDP-om? Dakle, da, moguće. Mi smo već kao koalicija, od kada smo se osnovali, govorili da okupljanje potrebno. Dakle, mi smo zapravo jedino pravo okupljanje koje se do sad dogodilo na hrvatskoj političkoj sceni. Dakle, Fokus, IDS, Reformisti i PGS potpisali smo koaliciju još prošle godine. Već tada smo najavili da ćemo raditi na tome, dakle, da se okupljanje nastavi. I najavili da ćemo razgovarati sa onima koji su o tome spremni razgovarati. Kakvi će biti ishodi pregovora, naravno to ovisi o tome kako će pregovori teći. Koliko radno će biti prosjek 23.3.? Mi još o prosjedu na taj način nismo razgovarali, tako da evo, za sad taj dio još ne mogu komentirati.